promet pušten novi elektromotorni vlak na relaciji Rijeka-Permani. Vlak vrijedan 5,5 milijuna eura u potpunosti je hrvatski proizvod. Grad Rijeka pronašao dodatne prostore za smještaj 96 od ukupno 331 neupisanog djeteta jasličke dobi. Za djecu koja ostanu neupisana razmatra se sufinansiranje dadilja. KBC Rijeka prvi u Hrvatskoj uveo bolničke putovnice za osobe s poremećajem iz spektra autizma. Za sada je njima obuhvaćeno 60 pacijenata. Na svečanoj sjednici Gradskog vijeća grada Opatije dodijeljene dvije nagrade za životno djelo, Emilu Jeletiću i Andreju Barbieriju posthumno. Među nagrađenima i belgijska ovčarka Ita, potražni pas opatijskih vatrogasaca. Nogometaši Rijeke pobijedili su Gziru United 2-0 u utakmici drugog pretkola konferencijske lige. Uzvrat se igra 29. srpnja na Rujevici. Vrijeme sutra sunčano uz malu, tek ponegdje i umjerenu na oblaku. U promet je pušten novi elektromotorni vlak na relaciji Rijeka-Permani-Rijeka. Niskopodni, klimatiziran, tih, s toaletom, s besplatnim internetom, vlak s pogledom na Kvarner, putnicima u željezničkom gradsko-prigradskom prometu od danas pruža još ugodnije putovanje. Ja se sjećam još dobrih vremena kad sam išao u srednju školu u Rijeku pa smo često koristili vlak i nažalost situacija se nije puno promijenila od onda, čak što više pogoršala se. Evo, ovo je jedan iskorak koji je značajan, naravno dok se ne riješi cijela pruga, odnosno cijela infrastruktura. Istina da se radi prvo pruga pa stajališta pa vlak, kod nas ide malo obrnuto, prvo vlak pa stajališta pa pruga, ali bolje ikako nego nikako. Moderan vlak, klimatiziran pristup osobama s invaliditetom i korak u uspostavi prigradske željeznice. Ovaj novi vlak može postići brzinu do 160 km na sat. Ima kapacitet od 133 sjedeća mjesta, no može ukrcati i do 500 putnika. Vrijedan je oko 5,5 milijuna eura, a proizvela ga je hrvatska tvrtka Končar. Vlakovi su domaći proizvod. Većina komponenti koje ovdje vidite proizvedeni su ili u društvima grupe Končar ili u poduzećima u Republici Hrvatskoj. U ovom trenutku radimo na razvoju hibridnih, dakle elektrobaterijskih i baterijskih vlakova. Riječ je dakle o ekološki prihvatljivim vozilima, recimo zelenim vozilima. I mi za te nove proizvode vidimo potencijal kako u Republici Hrvatskoj, tako i u izvozu. Ovo je vlak prvi od ukupno 33 vlaka koji će HŽ putničkom prijevozu biti isporučeni do kraja 2023. Ukupna vrijednost nabavke nova 33 vlaka je 1 milijardu i 300 milijuna kuna i 21 vlak se financira iz europskih sredstava. Vi znate da smo mi pokrenuli investicije u željezničku infrastrukturu, da će ovo biti desetljeće željeznica, da tako kažem, budući da je autocestovna infrastruktura u Hrvatskoj uglavnom izgrađena. Očekivanja su da vlakovi ovakvog tipa privuku što više putnika, te da se čim manje koriste osobni automobili, posebno u centru Rijeke koja je prometno opterećena. No tek izgradnjom drugog kolosijeka kroz grad bila bi u potpunosti dovršena integracija željeznice u javni gradski prijevoz. Idejni projekt je gotov, a do kraja godine očekuju se potrebne dozvole. U cijelog tog projekta planira se izgraditi 15 stajališta, 15 kolodvora od Kantride pa do Svetog Kuzma i planira se isto tako i namjerava se uz te stajališta, odnosno uz te kolodvore koji će se dijelom rekonstruirati, dijelom će se napraviti novi, izgraditi i nova parkirališta kamo bi ljudi dolazili s autom, gdje bi parkirali i nakon čega bi nastavljali put. Integrirani prijevoz putnika na riječkom području provodi se od 2018. godine. Na relaciji Rijeka-Permani vozi 14 gradskih vlakova, te još 11 vlakova na relaciji Rijeka-Škrljevo. Jedan od tih ciljeva za taj integrirani prijevoz putnika, osim zajedničkog ugovora sa autotrolejom i jedinstvene karte koja vrijedi i u autobusu i u vlaku, bio je da isto tako dođe jedan novi vlak. Znači visoko komforni klimatizirani vlak u skladu sa najvišim standardima za prijevoz putnika. Evo, od danas će biti svakodnevno i cijelo vrijeme u prometu. U Primorsko-goranskoj županiji prošle godine u željezničkom prijevozu bilo oko 116 tisuća putnika, u godini prije oko 180 tisuća. Vlakom se koristi i oko 90 učenika.
Ljetni krug upisa u predškolske ustanove grada Rijeke rezultirao je 331 neupisanim djetetom. Riječ je o djeci s oba zaposlena roditelja, čiji će se broj do jeseni smanjiti za barem 96, koliko ih se još planira primiti nakon uređenja novih prostora unutar postojećih kapaciteta. Znači, radi se o novim skupinama i to su skupine za jasličku uzrast koje ćemo otvoriti, znači 4 u dječjem vrtiću Rijeka, zatim je to jedna skupina u dječjem vrtiću Sušak i 3 u dječjem vrtiću Mori. Preuređenjem prostorija napraviti će se mjesta i za 11 predškolaca, odnosno 3 odgojne skupine djece s teškoćama u razvoju. Jedna će biti smještena u dječjem vrtiću Maestral, a 2 u dječjem vrtiću Potok. Evo, mi se sad nalazimo u našem vrtiću Potok, koji je inače naš najveći objekt i tu inače imamo 14 odgojnih skupina. A kako ove godine, evo, pao je zapravo interes za upisom djece u smjenski program, tako smo prostor jedne vrtičke grupe prenamijenili. U ovom će prostoru boraviti skupine djece s teškoćama iz spektra autizma, a koji su obuhvaćeni posebnim programom. Ova velika prostorija, znači u kojoj je boravila jedna vrtićka skupina, je podijeljena tako da smo dobili 2 prostora za boravak djece, njihove, znači, sobe dnevnog boravka, i dobili smo jedan prostor gdje će se provoditi, znači, individualni rad. Osim ovog, dodatni su prostori za smještaj djece pronađeni u još nekim objektima dječjeg vrtića Rijeka. Imat ćemo 2 nove jasličke skupine u objektu Radost i objektu Mirta, a isto tako, evo, u suradnji s gradom pronađen je još jedan prostor koji je i više nego odgovarajući pri osnovnoj školi Kozala. Naravno, svi se ti prostori trebaju urediti. Za onu djecu koja s početkom pedagoške godine ipak ostanu neupisana, u gradu također imaju rješenje. U prošlom sazivu gradskog vijeća na prijedlog PGS-a je pokrenuta inicijativa da se podrže i dadilje. Zakon o dadiljama postoji. U Rijeci su registrirana 2 obrta. Naravno da smo mi otvoreni i za te mogućnosti da se na taj način zbrine određeni dio djece. Dodatni prostori ne traže se samo unutar predškolskih ustanova. Ono što je izuzetno važno je da mi nećemo čekati sljedeću pedagošku godinu. Mi smo također sad u jednoj analizi da vidimo koji to gradski prostori se mogu prenamijeniti za potrebe vrtića, i sa početkom kalendarske godine, znači, bismo krenuli uređivanje novih prostora. Planira se također i gradnja novih vrtića, i to već iduće godine na Krnjevu, a onda i Rastočinama. Grad Rijeka je u proteklom mandatu uložio preko 100 milijuna kuna u obnovu riječkih vrtića, čime se otvorilo dodatnih 600 mjesta. KBC Rijeka je prvi u Hrvatskoj uveo bolničke putovnice za osobe s poremećajem iz spektra autizma. Riječ je o nestandardnom dokumentu koji se izdaje na zahtjev bolesnika, a sažima ključne informacije o pojedinom zahtjevnom pacijentu. Takav bolesnik se po vlastitoj odluci u slučaju bilo kakve druge zdravstvene simptomatologije odlaska kod nekog drugog specijaliste identificira, u tu su svi ključni podaci i oni omogućavaju zapravo kvalitetni pristup i osobnu prilagodbu liječenju i dijagnosticiranju. Putovnica je osmišljena po uzoru na iskustva iz inozemstva, čime je za ovu skupinu bolesnika značajno porasla kvaliteta i dostupnost zdravstvene zaštite. Svaki liječnik i medicinska sestra kad pristupa tom kartonu pacijenta u elektronskoj formi, u tom slučaju odmah mu se otvore i dostupni su mu svi ti podaci gdje su navedene upravo specifičnosti kako pristupiti pacijentu. Uz to ima normalno i papirnati oblik, to je ova putovnica koju nosi sa sobom. Putovnica je nastala u suradnji stručnog tima KBC-a Rijeka, Udruge za skrb autističnih osoba Rijeka, te Koordinacije za bolesnike i Udruge bolesnika. Znamo i sami koliko je teško kada imamo neki zdravstveni problem i koliko je teško i zdravstvenim osoblju, ali mnogo puta i pacijentima shvatiti s čime se te osobe nose i kako se možda mi možemo prema njima ophoditi kako bi im život bio lakši. Svaki mali potez u tom smislu veliki je korak. Projektom putovnice u ovoj inicijalnoj fazi obuhvaćeno 60 pacijenata, a njihov će broj i dalje rasti, budući da više od 600 pacijenata sa autizmom prima zdravstvenu skrb u KBC-u Rijeka.
U Primorsko-goranskoj županiji danas je zabilježeno 9 novooboljelih te 3 ozdravljene osobe od koronavirusa, dok je broj aktivnih slučajeva COVID-19 bolesti na području Primorsko-goranske županije 71. Jedna novooboljela osoba pripada skupini mladog stanovništva, 6 radno aktivnoj populaciji te 2 starijih od 65 godina. Ukupno je tijekom jučerašnjeg dana laboratorijski obrađeno 955 uzoraka briseva, udio pozitivnih iznosi 0,9%. Prema podacima Ureda ravnateljstva KBC-a Rijeka, broj hospitaliziranih pacijenata koji se liječe od COVID-19 bolesti je 10. Na respiratoru se nalazi jednaki broj osoba kao i jučer, dakle 2. Tijekom jučerašnjeg dana nije bilo preminulih osoba od COVID-19 bolesti. A tijekom jučerašnje akcije cijepljenja u sportskoj dvorani na Zametu cijepljeno je ukupno 945 osoba. Nacionalni stožer objavio je danas nove strože mjere za Jadran. Odlukom stožera koja stupa na snagu u ponedjeljak smanjit će se broj osoba koje se mogu okupljati bez COVID potvrda. Ako svi prisutni nemaju potvrde, na javnim okupljanjima će se moći okupiti najviše 50, a na privatnim okupljanjima i svadbama 15 osoba. S COVID potvrdama može se okupiti najviše 1000 ljudi, a toliko ljudi najviše može biti i u ugostiteljskim objektima. Sportska natjecanja s prisustvom gledatelja mogu se održavati samo ako svi gledatelji, tehničko i organizacijsko osoblje posjeduju COVID potvrde. Dan grada Opatije i Dan zaštitnika Svetog Jakova obilježen je svečanom sjednicom Opatijskog gradskog vijeća. Podijeljene su godišnje nagrade, posebna priznanja i 2 nagrade za životno djelo. Poskumno nagradu za životno djelo dobio je opatijski šef Andrej Barbieri. Drugu nagradu za životno djelo dobio je svim opaticima dobro poznati Sveti Nikola i Djed Mraz Emil Jeletić. 50 godina glumio je Djeda Mraza te 32 Svetog Nikolu. Djeca su uvek oni koji najviše te nagrade sa svojim smijehom, sa svojim mislim, djeca su najviše. To je ja sam po vrtićima išao kao Djeda Mraz, to je bilo čudo na čudo ima kako to djeca prihvate, kako to djeca vole. Posebno priznanje dobili su Opatijski crveni križ i javna vatrogasna postrojba Opatija. Posebno priznanje dobila je i belgijska ovčarka Ita, potražni pas javne vatrogasne postrojbe Opatija i njezin vodič vatrogasac Zoran Ravnić za angažman na potresom pogođenoj Baniji. Mi smo uvijek vatrogasci, javamo mi samo vježbat, tako smo i radili 9 godina vježbali, pa da ne bude ni jedna intervencija, ali nažalost evo dogodila se Petrinja i po našim reakcijama i odgovor na taj poziv, mi smo to jako dobro odradili, oni su to podnijeli jako dobro, što znači da je podvučena jedna crta, oni rezultati, svi oni treninzi i sve ono što smo radili do sad, znači da je urodilo plodom. Godišnju nagradu za područje gospodarstva dobio je Toni Glasnović, poznati opatijski zlatar. Za područje društvenih djelatnosti dodijeljene su 2 nagrade. Jednu je dobio crkveni zbor župe Svetog Jakova. Ima nas 20-ak, ali od toga nas dođe 10-ak do 15 vrlave na misu. I repertuar je standardan u jednom dijelu, a jedan dio uvijek imamo onako bis na kraju kad vidiš da ljudi ostanu da neće završi misa, a neće izaći vani, onda im moram pjevati par pjesama i tako malo ih uveselimo, dobijemo pljesak i zadovoljni i mi i oni i to je to. Drugu nagradu iz društvenih djelatnosti dobio je Mario Sušanj, opatijski epidemiolog i član opatijskih kukala. Primam je kao član tima Nastavnog zavoda za javno zdravstvo naše županije i kao u ime svih mojih suradnika u ispostavi Opatija koji smo dali ama baš sve od sebe da ovu pošast, ovu pandemiju koliko toliko držimo pod kontrolom. Počasnim građaninom Opatije proglašen je arhitekt Zlatko Lenac. Konkurencija nominiranih i ove godine bila je jaka. Povjerenstvo za odabir nagrađenih imalo je težak zadatak.
Najbitnije je da smo nagradili stvarno one koji to zaslužuju, ljude koji su dali veliki doprinos gradu, koji su vezani uz grad Opatiju, tako evo ja sam osobno zadovoljan. Predsjednica gradskog vijeća istaknula je kako je svečana sjednica trenutak da se gradske vlasti osvrnu i nagrade iznimna ostvarenja građana i ustanova, ali i zahvale se građanima na ukazanom povjerenju. Nešto najvrednije što smo dobili jest upravo povjerenje, te ga moramo neprekidno njegovati. I kao što građani pomno prate naš rad i vrednuju ga, tako i mi trebamo pratiti njihov rad i na odgovarajući ga način poticati i vrednovati. U zabavnom programu sa spletom pjesama Opatiji nastupio je David Daniel, a na oduševljenje okupljenih gosti u dvorani Žerve pridružila mu se i legendarna Beti Jurković. Smanjiti broj nezaposlenih žena na području općina Matulji i Mošćenička Draga s naglaskom na teže zapošljive skupine, ali i pomoći osobama starije životne dobi. Glavni su ciljevi projekta Pomoć u kući za naše starije nemoćne osobe, čija je druga faza u tijeku. Projekt je jako značajan za općinu Matulji, ne samo iz financijske strane, jer smo povukli preko 650.000 kuna bespovratnih sredstava od Europskog fonda i našeg ministarstva u suradnji s općinom Mošćenička Draga, već upravo zbog naših stanovnika, zbog krajnjih korisnika kojima je ta pomoć neophodna. U obje općine 50-ak korisnika trenutno koristi uslugu pomoći u kući. Jedna gerontodomaćica mora imati minimalno 6 korisnika u skrbi, a one rade radno vrijeme od ponedjeljka do petka 8 sati. Nekoliko je osnovnih usluga koje korisnicima pružaju gerontodomaćice. Nekom je potrebna jednom tjedna pomoć, nekom samo treba skuhati obrok, nekom treba dati da poručar ukućanim mu ne stižu, mu spreme obrok, ali mu ne mogu ga servirati obrok. Nekoga se vodi u kupovinu, nekome se ide obavljati kupovina, čisti se, posprema se. Za provedbu projekta u sklopu programa zapošljavanja žena Zaželi osigurana su sredstva iz Europskog socijalnog fonda te Ministarstva rada, Mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike. Iznos na nacionalnoj razini je pripremljeno 736 milijuna kuna za područje čitave Republike Hrvatske, a sad od projekta do projekta ovisi koliko su sami prijavitelji projekta, a znači to mogu biti jedinice lokalne samouprave, društva Crvenog križa, koliko su oni pripremili u samo projekt, odnosno opseg aktivnosti u projektu koji onda može varirati. U prvoj fazi projekta sudjelovalo je 11 jedinica lokalne samouprave s područja Primorsko-goranske županije, dok u drugoj fazi, koja je u tijeku uz Matulje i Mošćeničku Dragu, sudjeluje njih 6. tisuća djece, 63 lokacije, 138 kineziologa. Dojmljive su brojke sportskih praznika 2021. nacionalnog projekta Ministarstva turizma i sporta te Hrvatskog školskog sportskog saveza, u kojem su tijekom protekla 4 tjedna sudjelovali osnovci iz čitave Hrvatske. Bilo je tu od ribičije, od pčelarstva, planinarenja do ovih naših standardnih sportova. Znači, djeca su mogla kroz ovih mjesec dana upoznati najširu lepezu bilo kakvih sportsko-rekreativnih aktivnosti. I ima još jedna isto vrlo važna stvar. Oni su se tijekom toga ne samo natjecala, jer ovo nije bilo ni koncipirano kao natjecanje, nego su se djeca družila, socijalizirala. Za jednu od lokacija vježbanja odabrano je vanjsko-školsko igralište u Kraljevici, prostor na kojem su mališani kroz brojne vježbe usavršavali koordinaciju, motoričku sposobnost koja se najbolje razvija upravo u osnovnoškolskoj dobi. Izmijenjalo se u protekla 4 tjedna, svaki tjedan po 30 do 40 učenika, evo, ukupno kažem preko 140 djece. Vrijednost sportskih praznika prepoznali su u Ministarstvu turizma i sporta. Dvostruko je vrijedan zato što generalno imamo problema sa aktivnošću populacije i nismo baš, bez obzira što smo uspješna sportska nacija, jedna od najuspješnijih sportskih nacija po broju medalja na broj stanovnika, isto tako nismo baš pretjerano ponosni sa aktivnošću opće populacije. Neki 62% prema podacima iz nacionalnog programa sporta koji je 2019. donesen je neaktivno. Završni trening njegovih najmlađih sugrađana promatrao je gradonačelnik Kraljevice Dalibor Čandrlić, koji je, kao nekadašnji vrhunski sportaš, svjestan važnosti projekata poput sportskih praznika. Ovo je danas nekoliko puta apostrofirana ta tjelesna aktivnost i bavljanje sportom u smislu zdravlja, što je jako bitno, ali već kada djeci od 7-8 godina usađujete dodatnu dozu odricanja, obaveze, činjenice da oni moraju doći na neki trening u 8 ujutro ili popodne u 6 sati, to znači da već oni u ranoj fazi moraju organizirati svoje vrijeme. Po
Potporu projektu dala je i Primorsko-goranska županija. Zaista mislim da je na svima nama da učinimo to da djeci postane sasvim normalno baviti se sportskim aktivnostima i na tragu svega toga mislim da ovaj projekt zaista hvale vrijedan. Pilot projekt uključivanja djece u sportske aktivnosti tijekom ljetnih praznika u potpunosti je uspio. Naglašeno je na završnoj prezentaciji na kojoj je najavljeno drugo izdanje manifestacije već idućeg ljeta. Nogometaši Rijeke pobijedili su na gostovanju Xiru United 2-0 u prvoj utakmici drugog pretkola konferencijske lige. Pogotke za Rijeku postigli su Denis Bušnja i Prince Ampem Obeng. Rijeka je tako stigla do vrijedne pobjede kojom si odškrinula vrata iduće kola i prije uzvrata na Rujevici. Kako sam upozoravao, nema uopće lakih protivnika, uopće više, tako da s te strane imali smo te neke prilike u prvom poluvremenu, trebali smo tu prije poentirati, vjerujem da je bilo dosta lakše, međutim Gira je ekipa koja igra konstantno na rubu prekršaja, jako su agresivni i tako da možemo biti zadovoljni s rezultatom. Denis Bušnja u ogledu protiv Xira United postigao je drugi gol u dresu Rijeke. Prvo bih se htio zahvaliti ekipi na podršci, ušli smo u utakmicu, bilo je teško vrijeme, nismo navikli na ovako visoke temperature, ali ušli smo u utakmicu na početku, odmah smo rekli u slačionici da nema alibija, da idemo dati sve od sebe, da nam je ovo najbitnija utakmica i to smo pokazali na terenu. Bilo je na početku malo teško, ali drugo poluvrijeme nam se otvorilo i pokazali smo. Uzvrat na Rujevici na rasporedu je u četvrtak 29. srpnja u 20 sati. Bijeli se sada okreću domaćem prvenstvu, već u nedjelju na Rujevicu stiže Istra. Morat ćemo se prvo dobro regenerirati. Danas je bilo u ovim vremenskim uvjetima izrazito teško, došlo smo se potrošili, ali kažem, smoćemo snage da nastavimo sa pobjedničkim nizom. Vidjeli smo prvu utakmicu kako ekipi se radi, dobra ekipa, pobjedili su Dragovoljac 3-0, ja mislim, tako da ništa, sutra je regeneracija i fokus na Istru. Derbi de la Učka počinje u nedjelju u 18 sati i 55 minuta.